Dobar dan svima, dobrodošli na jednu posebnu pres konferenciju, odnosno predstavljanje našeg nekadašnjeg i evo novog ponovnog igrača Marka Roga. Prije svega dozvolite još jedan put u ime kluba Marku poželim dobrodošlicu, zahvalnost što je evo došlo do ovog transfera, svi znate o kakvom igraču je riječ. Dovoljno govori to da je prije 8 godina kada je odlazio kao mladi igrač u jedan veliki klub kao što je Napoli, čovjek plakao ovdje u klubu s time da nije htio otići s Dinama, ali evo spletom okolnosti ponovno je danas s nama na veliko zadovoljstvo i nas, vjerujem velikog broja navijača. Pa evo za početak, Marko, dopustit ćemo ti da kažeš neke svoje prve dojmove, neke reakcije i vjerojatno ono što možda medije i navijače najviše zanima, kako se trenutno osjećaš, kako je tvoje zdravstveno stanje. Dobar dan svima. Pa sretan sam stvarno, kako si rekao, lijepo se uvijek vratiti doma, vidjeti svoje ljude, pričat naš jezik. Sretan sam i stalo mi iskreno da pomognem klubu. Znam da trenutno nisam još spreman za igru, ali trebam još neke otprilike mjesec dana da mogu krenuti sve s ekipom. I eto, pun sam motiva i želim pomoći klubu. Hvala Marko. Možemo krenuti s vašim pitanjima. Može. Pa je, bilo je drugačije, ali opet svi mi zajedno moramo gledati samo za dobro Dinama, za dobro kluba. Najvažnije je da klub ima dobre rezultate. To je svima nama cilj da doprinesemo tome. Ove godine se možda, da kažemo, malo više mučimo u prvenstvu, ali poslije toliko godina dominacije možda je normalno da se i dogodi jedna sezona da nisi 10 bodova ispred svih u drugom mjesecu, ali vjerujem da i, kažem, možda u ovoj sezoni koja je malo slabija nego smo navikli, i dalje smo tu blizu i tako da borit ćemo se sigurno do kraja i vjerujem da je Dinamo jako kvalitetna ekipa i da možemo osvojiti naslov. Tri ozljede, da. Da. Pa teško mi, jer uvijek mi se dogodilo u nekom momentu kad sam bio onaj, da kažem, da sam se vratio uvijek na svoj nivo, gdje sam uvijek igrao i dobro igrao i uvijek mi se dogodilo u neko, da kažem, krivo vrijeme, nikad nije dobro vrijeme. Ali mislim isto tako da jedna od mojih kvaliteta je karakter i da neću sigurno odustati, i to mi je veći motiv da pokažem da se može i nakon toliko ozljeda, i pogotovo onim isto dečkima možda kojima se dogodi jednom pa misle da je kraj svijeta, da vide da ima i onih koji su prošli gore i da i dalje igraju i da mogu igrati na visokom nivou. Kad ti je bilo najteže, Marko? Da li si nekad potonuo? Pa, poslije svake ozljede je jako teško, kako sam rekao, nikad nije dobar trenutak i uvijek kad se, možda ta prva je bila stvarno teška, prvi puta prolaziti to sve, pogotovo vrijeme kad mjesec dana prije, sjećam se, igrali smo na Poljudu protiv Portugala kad sam igrao prvih 11 i na ljeto je bio Euro i tad mi se dogodila ta prva ozljeda, poslije je bila druga zbog nekih komplikacija koje sam imao nakon te prve operacije, to je bilo sve povezano. I eto sad ove godine, ova zadnja, ali mislim da ima, da je sad dosta, da je kraj i, kako sam rekao, dobro se osjećam i mislim da mogu pomoći, sigurno ću dati sve od sebe da pokažem da se može i dalje. Rehabilitaciju do kraja ćeš odraditi u Dinamo? Da, u Dinamo. Čim bi osobno zadovoljan na kraju ove sezone? Pa osobno, da odigram neke utakmice, da vidim da se dobro osjećam i da pokažem svima isto i ovdje u klubu da sam došao, da
da kako sam rekao, da pomognem i da doprinese prvom mjestu. Da, vjerujem da je to svima nama tu cilj i da možemo to ostvariti. Eto sam da je mjesec dana, pa onda kreće sa ekipom. Što to znači u konkretnom smislu? Kada je navijači, kada je jasno, kad možeš početi igrati i stvarno sudjelovati? Da. Pa ja vjerujem, otprilike u to vrijeme kad će biti reprezentativna stanka, možda utakmicu prije ili tad poslije, mislim da je prva taman na Poljudu, tako da bilo bi lijepo tamo odigrati prvu utakmicu, ako ne prije, ali to ćemo vidjeti isto zajedno s trenerima i sa svima da donesemo dobru odluku. Zbog toga sam i htio da ova posudba bude barem godinu dana, jer nisam htio doći tu da odigram dva mjeseca i da se moram vratiti, nego mi je stvarno stalo i do kluba i hoću ostaviti dobar dojam i u ovom mom povratku, kao što je bilo i prvi put. Pošto je opcija trajnog ostanka? Pa to će morati onda klubovi iskomunicirati između njih, da će mi ostati kad završi posudba godinu i pola još u Kaljariju i to vjerujem da ako će odgovarati svima da se to dogodi, da je vrlo moguće da se isto tako iskomunicira. Kako je Dario reagirao, kako je Marko Pjasa reagirao? Pa to su stvarno, Dario mi je doslovno brat, jer od rođenja smo odrasli zajedno. Biće zanimljivo u obitelji, to je moj bratić i on zna da sam ja veliki Dinamovac i da nikad se pisao to za Hajduk, ne znam odakle, da nije bilo baš nekih mogućnosti. Marko Pjaca je isto moj veliki prijatelj. Pozitivno, veselim se našim susretima. Volio bi da su oba dvojica tu, ali dobro, tako je splet okolnosti. Igrali smo zajedno sva trojica u reprezentaciji, tako da bilo je lijepo i veselim se. Naravno, bit će zanimljivo igrati protiv njih. Nadam se da će se i on dobro oporaviti. Isto je imao, nažalost, ozljedu koljena. I, da, sva trojica smo imali, da. Baš, očito je. Isto je to dio sporta, nažalost. Pa dobro, bilo je interes, ali eto, ja sam odabrao Dinamo čim sam čuo da postoji ta opcija i kako sam rekao, Dinamo je moj klub i htio sam da dođem tu barem godinu dana i da ostanem dobar dojem. Kako ti znaju lijepo i kraj? Pa dobro, moram reći stvarno, evo, i puno igrača se vraća i to dobrih igrača i mislim da je kvaliteta naše lige raste iz godine u godinu. Možda to ne izgleda nekome izvana tako, zbog toga nam fali možda infrastrukture, dobrih terena, evo sad kad su igrali Gorica i Rijeka, sve bi drugačije bilo da ima možda 7-8 tisuća ljudi i da je dobar teren. Jer mislim da je velika kvaliteta stvarno općenito hrvatskih igrača i hrvatskog nogometa. Možda još koje pitanje? Kako se sviđa ovaj Dinamo? Kako si ga doživio? Gledao sam, naravno. Pa ove godine, kako smo pričali, malo je teža sezona, možda fali kontinuiteta, ali uvijek ima kontinuiteta, malo fali, ali ima velike kvalitete, ima jako puno dobrih igrača, zanimljivih igrača, mladih, kao i uvijek. I vjerujem da je samo pitanje trenutka kad će se povezati pobjede i da se uhvati onaj ritam i daj Bože da na kraju budemo tamo gdje svi želimo. Da. Pa sumnjam, vjerojatno jedno ta dva prednja vezna. To je moja pozicija gdje se najbolje osjećam, tako da mislim da u razgovoru s trenerom isto planira me tu koristiti, ali naravno vidit ćemo u budućnosti, ali to je otprilike gdje se ja najbolje osjećam i moja pozicija. Kako je procijenio šanse za osvajanje naslova Dinamo? Pa kako sam rekao, vrlo je izjednačeno, ima puno utakmica, još puno utakmica između gdje igraju jedni protiv drugih, a i pokazalo se da ima i drugih ekipa koje mogu pobijediti protiv ovih, da kažem, većih. I zbog toga baš i govorim da je kvaliteta u hrvatskom nogometu sve veća i prvenstvo je zanimljivije. Nadam se samo da, eto, na kraju će biti Dinamo prvi.
teško je sad procijeniti baš te neke omjere, ali mi da je dosta izjednačeno, stvarno odlučivaće nijanse, to je sigurno. Pa mislim da jesam, svi mi napredujemo s vremenom. Nažalost, te ozljede su me usporile kao što znate, ali vjerujem da mogu i dalje puno dati i da sam napredovao posebno, ne znam, mogu reći taktički u glavi i veselim se ovim novim izazovima i uvjeren sam da će biti dobro. Pa je, sigurno, jedan od najdražih, možda i najdraži. Zato bi se bilo lijepo vratiti. Pa bilo bi, da, kažem, da to 33. daj Bože da se ponovi. Ali kogod, kako god samo da Dinamo bude gdje je moje mjesto, to bi svi mi voljeli na kraju. To bi bilo sve. Hvala vama na dolasku, Marko, hvala tebi. Hvala vam puno. Dobrodošao još jedan put.